kada se spominju mjere, nikad mira. A ne spominju se samo mjere. Sada su Mostovci se digli na stražnje noge i pokreću referendumske inicijative. Kažem u množini jer žele mijenjati ne samo Ustav, žele mijenjati čak i zakon. A više o tome razgovaram sada sa Robertom Podolnjakom. Dobar dan, dobro nam došli u naš program. Dobar dan i pozdrav vašim gledateljima. Evo, vjerujem da ste proučili što članovi Mosta sada žele napraviti. Samo za gledatelje u najkraćim crtama. Dakle, dvije su tu referendumske inicijative, recimo to tako. Jednom se želi mijenjati Ustav, odnosno traže da se Ustavom utvrdi da je pandemija stanje u kojem Sabor treba odlučivati dvotrećinskom većinom. I tu je druga zakonodavni referendum gdje traže da Sabor odlučuje o mjerama stožera, da dosadašnje odluke dođu na potvrdu u Sabor, te da se COVID potvrde ukinu u roku od 30 dana. E sad, krenimo s ovom ustavnom inicijativom. Smatrate li da je tako nešto potrebno s obzirom da već imamo članak 17, onaj famozni na koji se Sabor već mogao pozvati? Da, dozvolite mi da prije svega kažem da sam konzultiran u ovom postupku iniciranja referenduma i da sam imao sugestiju da se ide sa ovim ustavnim referendumom. Smatram da je on potreban i da je potrebno u tom dijelu mijenjati ovaj članak 17. Ako vas mogu vratiti godinu i pol dana unatrag, kada je počela ta rasprava oko toga hoće li se ograničavati prava i slobode građana temeljem članka 17, jer je, moram reći, velika većina ustavnopravnih stručnjaka tada smatrala da ova epidemija, odnosno pandemija, po svemu odgovara velikoj prirodnoj nepogodi. Dakle, većina mojih kolega, ja osobno, smo tog stajališta bili tada, ja sam isto tog stajališta i danas. Gotovo cjelokupna oporba je bila tog stajališta. Dio članova Ustavnog suda, troje sudaca Ustavnog suda, na čelu sa sucem Abramovićem, je u svojem izdvojenom mišljenju također reklo da po svemu i po svim karakteristikama ovo stanje koje proživljavamo već više od godinu i pol dana, po svemu odgovara velikoj prirodnoj nepogodi. Međutim, kao što znamo, parlamentarna većina se za to nije opredijelila. Njima je više odgovaralo da ograničenja prava i sloboda idu eventualno preko zakona koje će donositi kvalificiranom većinom, dakle onu koju vlada ima u Saboru, a Ustavni sud je nažalost svojom odlukom iz rujna 2020. omogućio zapravo Saboru, odnosno parlamentarnoj većini, da bira na koji će se članak Ustava pozvati kad donosi zakone o ograničenju sloboda i prava. Po meni je apsolutno neprihvatljiva odluka da parlamentarna većina sama bira hoće li odabrati ona ograničenja temeljem članka 16, za što je dovoljna obična parlamentarna većina, dakle 76 glasova, ili će morati imati jedan širi konsenzus, dvotrećinsku većinu za mjere koje su vrlo oštre svih ovih godinu i pol dana. Dakle, riječ je o mjerama koje nikada ranije nismo primjenjivali. I s obzirom na sve to, smatram da je apsolutno nužno vratiti se na početak priče. I zapravo, a sad je to jedino moguće putem referenduma, jer nažalost parlamentarna većina neće odustati od svojeg stajališta. Za to je dobila i potvrdu većine u Ustavnom sudu. I jedini način koji je Ustavom dopušten je da se na referendumu, na ustavotvornom referendumu, u postojeći članak 17, pored velikih prirodnih nepogoda koje nažalost nisu poslužile kao temelj da Sabor donosi ograničenja ljudskih prava dvotrećinskom većinom, da se izrijekom uvrste u taj članak riječi epidemija, odnosno pandemija. Kako ne bi bilo nikakve dvojbe da u ovom stanju u kojem jesmo već duže vrijeme Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom, jer se radi o vrlo širokim ograničenjima temeljnih sloboda i prava građana,
To mislim da niti ne treba posebno elaborirati, svi smo svjesni toga još od ožujka prošle godine. E sad, još jedna samo stvar, volio bih da se referirate na komentar profesorice Barić koja kaže da, s obzirom na taj članak 17, vi ste obrazložili zašto mislite da bi to ipak trebalo biti, ali ona kaže da je tu problem te redundantnosti, a da bi sama redundantnost po sebi mogla biti ustavno-pravno neprihvatljiva. Dakle, da bi zbog toga samo pitanje moglo pasti. Moram reći da se tu ne slažem sa profesoricom Barić. Naime, ona je rekla da je ta promjena suvišna, dakle nepotrebna, zato što je Sabor i do sada mogao odabrati taj članak 17, odnosno temeljem činjenice da se radi o velikoj prirodnoj nepogodi, odabrati to kao pravni temelj za donošenje zakona o ograničenju temeljnih prava i sloboda. Međutim, činjenica je da to ovaj Sabor nije učinio. Da to ova parlamentarna većina nije htjela prihvatiti, iako smo tvrdili, dakle, velika većina ustavno-pravnih stručnjaka da se upravo nalazimo u takvom stanju, između ostalih i profesorica Barić. Dakle, ne samo ja, kolega Gardašević i drugi profesori, nego i profesorica Barić. Znači, naše početno stajalište je potpuno isto bilo u ožujku prošle godine. Prema tome, ako saborska većina ne želi prihvatiti takvu ustavnu interpretaciju jer joj ne odgovara, naime njoj odgovara da to može samostalno činiti, da ne mora tražiti širu suglasnost oporbenih stranaka, to je sasvim razumljivo. Ali je potpuno nerazumljiva odluka Ustavnog suda koji je rekao Hrvatskom saboru, pa izvolite, vi birajte, hoćete li uzeti članak 16 ili članak 17. I ponovo podsjećam, tri suca Ustavnog suda su rekli da je to apsolutno neprihvatljivo, da se mi faktički nalazimo, kao što su napisali, u izvanrednom stanju, da je to prema svemu činjenica i da u takvoj situaciji i kad Sabor zasjeda, apsolutno nije sporno da može donositi zakone i dvotrećinskom većinom. I prema tome, tu je temelj tvrdnje da se ne radi o suvišnoj promjeni Ustava. Naime, ovu ustavnu interpretaciju nije moguće promijeniti, očito ne u Saboru, jer saborska većina će se i dosljedno držati onoga čega se drži već proteklih godinu i pol dana. Tu interpretaciju neće promijeniti Ustavni sud. U ovom sazivu on će zasjedati još sljedeće 3 godine. Prema tome, kako je možete promijeniti? Kako bi ona bila suvišna? Naprosto, ona je nužna, a ne suvišna. To je jedini način da izrijekom stavite Ustav da i u slučaju epidemije i pandemije je Sabor dužan donositi zakone dvotrećinskom većinom kojim ograničava slobode i prava građana. To bi naravno bilo nepotrebno da je Sabor odmah još u ožujku 2020. Prihvatio takvu ustavnu interpretaciju, ponavljam, većine ustavnopravnih stručnjaka na pojedinim katedrama za ustavno pravo u Republici Hrvatskoj. Ili da je Ustavni sud donio takvu odluku u rujnu prošle godine. Nažalost, to se nije dogodilo. Prema tome, ustavna promjena nije suvišna, ona je nužna. Jasno. Jedini način kako će Sabor zapravo biti u poziciji da odlučuje širokim konsenzusom o ovim ograničenjima sloboda i prava, koja, kao što vidimo, su zapravo sve drastičnija kako idemo dalje, a ne manja kao što smo možda očekivali prije godinu i pol dana. E sad, to je to što se tiče pokušaja izmjena Ustava. Što smatrate o ovoj inicijativi o zakonskim izmjenama koje traže u Mostu? Jeste li tu također bili konzultirani? Smatrate li da to također ima temelje da prođe taj test ustavnosti? Dozvolite opet da vas samo kratko podsjetim. Ja mislim da sam prije nekih 10 dana, možda je već i koji dan više, izrijekom utvrdio da ove mjere koje su predviđene odlukom o obveznom testiranju, da navedem skraćeni naziv ove odluke, nisu uopće utemeljene na zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Na među sigurnosnim mjerama koje se tamo navode u članku 47. ne postoji niti jedna koja bi odgovarala, na kojoj bi se stožer civilne zaštite mogao pozvati kad je donio tu odluku. I krenuli su zapravo suprotna stajališta i nekih mojih kolega da se sve to može podvesti pod neke druge potrebne mjere. Međutim, vrlo brzo
su zapravo svi demantirani, jer je vlada morala predložiti izmjene zakona uvrštavajući novu mjeru, novu sigurnosnu mjeru, dakle ovo predočenje, obvezu predočenja isprava o cijepljenju, testiranju ili preboljenju. Što to zapravo pokazuje? To pokazuje da stožer civilne zaštite donosi svoje odluke koje više stvarno nemaju utemeljenja u zakonu. On se rutinski poziva na članak 47. Donosi vrlo drastične odluke. Dakle, ova odluka je jedna od najdrastičnijih u ograničenju sloboda i prava. Stožer je zapravo u potpunosti preuzeo ulogu Sabora. I sada se pokazuje to kao činjenica. Dakle, to više nije moje mišljenje. Onog trenutka kad je vlada predložila izmjene zakona koje su sada na savjetovanju sa zainteresiranom javnošću, potvrdila je da je stožer donosio svoju odluku koja uopće nije bila utemeljena na zakonu. Danas o tome više nema spora. Stožer takve odluke donosi već duže vrijeme, u potpunosti je zamijenio Sabor, čak kad se donosi odluke o ozbiljnim ograničenjima, praktički su izvršna tijela, jer stožer, budimo realni, donosi odluke samo pod nadzorom vlade, ali zapravo samo one odluke koje će prije toga blagosloviti predsjednik vlade. Nijednu odluku oni neće donijeti, a da zapravo nemaju od predsjednika ali vlade. Ali Podolnjak, nije li to upravo poanta izvršne vlasti, da na neki način preuzima tu odgovornost za sve to skupa? Nije li to poanta imanja te kvalificirane većine u parlamentu, koja onda potvrđuje upravo te vaše odluke i daje vama tu odgovornost kao vladajućoj većini, kao izvršnoj vlasti zapravo na koncu konca? Ako mi to sve prebacimo na dvotrećinsku većinu, koja je onda funkcija izvršne vlasti? Koja je onda funkcija njihove odgovornosti? Dozvolite, premalo govorimo recimo o tome kako u drugim državama reguliraju pravno ovu situaciju s kojom se također suočeni. Ja sam gledao niz zakona drugih država, nisam naravno mogao gledati sve zakone u državama članicama Europske unije, ali postoji dakle značajno takozvano COVID zakonodavstvo u drugim državama gdje parlamenti nisu marginalizirani. Nije prepušteno da izvršna vlast samostalno uređuje ova pitanja, naročito kad je riječ o ograničavanju sloboda i prava. Dakle, postoje zakoni u Finskoj, Austriji, Švicarskoj, Latviji, Litvi, Ujedinjenom kraljevstvu i u drugim državama, postoje zakonski temelji koji omogućuju da vlade djeluju temeljem zakonskog okvira koji je postavljen. Evo, upravo imate primjer Švicarske gdje je donesen već drugi puta izmjene ovog takozvanog COVID zakona, koji ima malo duži naziv, koji govori o zakonskim temeljima koje švicarski parlament postavlja, a vlada na temelju tog zakonskog okvira donosi provedbene mjere. Dakle, zakon ne govori o svim pojedinostima ograničenja sloboda i prava, ali daje generalni zakonski okvir kojeg na temelju tog okvira vlada postupa u pojedinim situacijama ovisno o tome kako u pojedinoj situaciji moraju pristupiti ograničenjima, da li na radnom mjestu, da li u nekim drugim prostorima, na koji način primijeniti ove COVID potvrde. Dakle, mora postojati taj generalni zakonski okvir. To je prisutno i u drugim državama. Gledao sam primjerice u Finskoj, u Litvi, u Latviji, svugdje je to zakonom regulirano, ove COVID potvrde, gdje će se one koristiti, gdje su one obvezne, gdje su fakultativne, u kojim prostorima se one obvezno moraju koristiti, a gdje ne. Dakle, Hrvatska je zapravo bila do sada izuzetak da je to sve regulirala izvršna vlast. O tome govorimo. Dakle, kad bismo gledali druge države članice Europske unije, onda bismo vidjeli da parlamenti nisu marginalizirani. Kad je Austrija nedavno uvodila ovaj strogi lockdown koji je vlada predlagala, oni su u nedjelju na večer sazvali glavni odbor austrijskog parlamenta da bi im dao odobrenje za te mjere. Dakle, nisu sami odlučili o tome. Smatrali su da je nužno da parlament se suglasi s tim mjerama, jer iz parlamenta zapravo proizlazi
legitimitet tih odluka. Jasno. Nemojmo zaboraviti, parlamenti su neposredno izabrani, ovdje su zastupnici koji odgovaraju građanima, a vlada odgovara parlamentu, odnosno saboru. Pitanje je dobro, pitanje je samo, vlada svakako odgovara, pitanje je samo treba li staviti naglasak onda na dvotrećinsku većinu ili kvalificiranu većinu, ali dobro, vaš argument je u potpunosti jasan. Ono što me također još zanima u ovoj zakonodavnoj referendumskoj inicijativi MOST-a, zbog čega se naglasak stavlja baš na COVID potvrde? To je samo jedna od brojnih mjera koje ograničavaju prava. Zbog čega nisu neke druge mjere tu izrijekom navedene? Zašto baš COVID potvrde? Ovo je zapravo posljednja odluka koja je donesena, koja je izazvala zapravo i najveću buru i prosvjede u javnosti. A sada je jasno, to više nije sporno, da ona nije bila utemeljena na zakonu. Zar ne? Onog trenutka kad je vlada stavila u proceduru, odnosno ministarstvo zdravstva, kada je stavila u proceduru izmjene zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, oni su stvarno priznali da odluka stožera nije bila utemeljena na zakonu, dakle ove mjere koje su bile predviđene nisu bile predviđene kao sigurnosne mjere u zakonu. Dakle, u članak 47. oni sad predlažu uvrstiti ovu obvezu predočenja, dakle potvrda, predlažu sankcije, ulogu sanitarne inspekcije, obvezu javnopravnih tijela, odnosno odgovornih osoba da brinu o provedbi te sigurnosne mjere. Dakle, upravo sada dobivate zakonodavni okvir za ono što je bilo samo djelomično navedeno u odluci stožera. Dakle, jasno je, odluka nije bila utemeljena na zakonu o zaštiti pučanstva. Taj dio je jasan, ali ne mislite da bi Ustavni sud mogao raditi tu probleme i pitati u redu zbog čega vi sad ističete COVID potvrdu, zbog čega je na neki način superponirate drugim odlukama stožera? Ne, mi, pazite, ovo je promjena zakona. Svi zaboravljaju da je Hrvatski sabor, kada je, čini mi se, u travnju prošle godine donosio izmjene tog zakona, ovlastio i stožer civilne zaštite da pored ministra zdravstva donosi ove odluke o ovim sigurnosnim mjerama. Dakle, do tada je zakonom bio ovlašten ministar zdravstva i Hrvatski zavod za javno zdravstvo, čini mi se, zajedno sa ministrom. Prema tome, kao što je Hrvatski sabor ovlastio stožer da donosi te odluke o sigurnosnim mjerama, dakle pritom nije isključen ministar zdravstva, on će ostati u zakonu i nakon što eventualno referendumskom odlukom to pravo bude uskraćeno stožeru. Dakle, kao što je sabor ovlastio stožer, tako ga može i razvlastiti, odnosno temeljem svih saznanja koje imamo da u ovih proteklih godinu i pol dana je stožer zapravo donosio odluke koje nisu bile često ni utemeljeni na zakonu, koje naprosto, kad gledate te odluke, one nisu obrazložene. Vi nemate nikada obrazloženje zašto se neka odluka donosi, neka mjera. One nikada nisu donesene u nekoj raspravi kao što imate u Hrvatskom saboru. Dakle, to je jedna procedura u kojoj čak ne znate kako oni odlučuju uopće, kako uopće donose oni te mjere. I kako zapravo oni odlučuju o razmjernosti određenih mjera, što bi Hrvatski sabor morao obrazložiti kad donosi izmjene zakona. Sve to govori zapravo protiv odluka stožera i zato ga i druge države nemaju. Zar nismo mi sa tim stožerom jedan specifikum u Europskoj uniji, pa samo to da čak i dublje ne promišljate ne govori protiv tog, kako ga nazivaju, para političkog tijela, jer on davno više nije puko stručno tijelo kao što se zapravo na početku predstavlja. Pitanje je li uopće ikad bio. Profesore Podolnjak, hvala vam lijepa. Bez obzira koliko argumenti bili logični ili nelogični, čini se da će na kraju ipak zadnju imati Ustavni sud. Vama još jednom hvala na uključenju u naš program. Hvala vama na pozivu.